Eu am cum să. Stižu iz Sarajeva, iz Srebrenice, autobusi. Thank you.
kuke. Ono je sremota da je djeca. Bahar, sedam. Da me ne pogodi. Šta ima? Izaberi! Ja nemam ponos. Ne bi se isto. Ja imam ponos sve. Imam djecu za koju živi. Pa bi živio da kako misliš. Ja znam da bi se isto. Ja sam u narodu. Sutra će tvoje djete izaći svoje djete. Šta će reći? Šta će reći? Komu je otac? Gdje ti je ponos? A ti dobro, štiti svoje dobro, meni nije dobro, ja štiti svoje svoje. Ne dijeli se Bosna. Ja se putem sa matere i oca.